Zastupnički dom parlamenta Federacije BiH je na današnjoj sjednici trebao potvrditi Marinka Čavaru iz HDZ-a BiH na mjesto predsjednika Federacije BiH, te dvoje potpredsjednika, Meliku Mahmudbegović iz SDA i Milana Dunovića iz Demokratske fronte. Većinom glasova zajednička kandidacijska lista je potvrđena, no da bi bila prihvaćena, trebala je dobiti potrebnu većinu i u Domu naroda parlamenta Federacije BiH. Ono što je najvažnije i najbitnije u ovom momentu je da se krene sa imenovanjem izvršne vlasti. To je obaveza naša da u narednim danima imenujemo vladu federacije. Vjerujem da ćemo na takav način danas i otpočeti formiranje izvršne vlasti u federaciji, evo, nažalost, nakon 3 mjeseca nakon izbora. Nema razloga da saradnja između nas troje ne bude dobra. Već započinju i pregovori o raspodjeli pozicija u vlasti. Svaka stranka ima svoje zahtjeve. HDZ Bosne i Hercegovine, odnosno stranke Hrvatskog narodnog sabora, traže da se u vladi federacije budu zastupljeni preko ministara, ministarstva financija, industrije, energetike, rudarstva, prometa, komunikacija, poljoprivrede, vodoprivrede, ali ovo govorim šta su želje. Da bi zajednička lista kandidata bila prihvaćena u Domu naroda parlamenta Federacije BiH, osim što je mora odobriti većina od ukupnog broja delegata, što je urađeno, potrebna je i većinska potpora iz svakog od kluba konstitutivnih naroda. Kada je glasovano pojedinačno po klubovima naroda, kandidacijska lista je dobila većinu glasova u klubu Hrvatskog i Bošnjačkog naroda, što u klubu Srpskog naroda nije slučaj. Kažu kako Milan Dunović za njih nije legitimni predstavnik Srpskog naroda. Svjedoci smo da ono što se dešavalo prije 4 godine hrvatskom narodu, sada se dešava srpskom narodu. Oni koji će predstavljati Srbe u federaciji naredne 4 godine nije srpski dogovor i nije srpska odluka. Dakle, od loše vlasti kako ćemo imati, sasvim sigurno, gore je da nema nikakve. I Predrag Kojović, član naše stranke i delegat iz kluba Srpskog naroda, je osporavao listu kandidata. Izjavio je da čelnici HDZ-a podržavaju osuđenika za ratne zločine Darija Kordića, te da Čavara zbog toga ne može iskreno obnašati funkciju predsjednika Federacije BiH. Gospodin Dario Kordić je nakon izdržane 2/3 kazne pušten na slobodu i nažalost tom prilikom je i u Zagrebu i u Busovač organizovano nešto što se jednostavno ne može drugačije opisati nego kao svečani doček za heroje. Među prisutnima u tom svečanom dočeku su bili sadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, predsjedavajuća Doma naroda gospođa Lidija Bradara i današnji kandidat za predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine gospodin Marinko Čavar. Sukladno ustavnoj proceduri o listi se ponovno izjasnio zastupnički dom, te je donesena konačna odluka o imenovanju Marinka Čavare kao predsjednika Federacije BiH, te Melike Mahmudbegović i Milana Dunovića kao potpredsjednika Federacije BiH. Očekujem da će ova nova vlada biti uskoro imenovana i da će naravno sve ono, iako neki sumnjaju u nju, pokazati sve najbolje u narednom periodu. Zastupnički dom parlamenta Federacije BiH danas je usvojio i odluku o privremenom finansiranju vanproračunskih korisnika za prva 3 mjeseca ove godine, koje je već potvrdio Dom naroda.